Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o 9 crta koje karakteriziraju narcisoidni poremećaj ličnosti, odnosno koje karakterne osobine, koje sklonosti mi trebamo tražiti, a kako bismo uopće mogli reći radi li se o osobi sa narcisoidnim poremećajem ili ne. Naime, ovo je ovako jedna tema koja se, mislim da se ne može previše ponavljati, već smo mi govorili o tome i zapravo pristupamo iz različitih aspekata. Međutim, možda nije loše podsjetiti se zapravo na fundamentalne stvari, znači baš na istinsku bazu. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, uslušajte reklame, čitajte u opisu videa, znači za ovu jesen, znači 1.10. startamo sa trećom generacijom programa Život bez narcisa, samo moj, tako da prijave su otvorene, javite mi se putem maila kao i vi koji želite raditi sa mnom, znači individualno. Idemo mi sada na našu temu, znači 9 karakteristika koje mi trebamo tražiti, a ako sumnjamo na postojanje narcisoidnog poremećaja ličnosti. Ovih 9 karakteristika, znači od 9 karakteristika, statistički gledano, osoba treba zadovoljiti 5, znači u osobi trebamo naći 5, a kako bismo dijagnosticirali da se radi o narcisoidnom poremećaju ličnosti. Ovo su karakteristike kako ih definira dijagnostički i statistički priručnik za mentalne poremećaje, DSM, i to 5. revidirano izdanje. Po DSM-u narcisoidni poremećaj ličnosti je, njegov kod je 301.81, odnosno F6081. Znači, kojih su to 9 karakteristika koje mi tražimo, a da bismo definirali radili se o narcisu? Prva, grandiozni osjećaj osobne važnosti. Na neki način to je znači grandiozni osjećaj samobitnosti. Drugim riječima, ja i niko kao ja. Drugo, preokupacija fantazijama o neograničenom uspjehu, o neograničenoj moći, o osobnoj briljantnosti. Fantazija neograničene ljepote i fantazija idealne ljubavi. Na neki način ovo implicira odsustvo dodira sa realitetom, jel? Znači u tom smislu fantazija. Treće je vjera, odnosno uvjerenje u vlastitu posebnost, vlastitu neponovljivost. Samim tim posljedničnom kod ovih osoba se pokazuje ono uvjerenje da ih mogu razumjeti samo ljudi jednakog ili višeg statusa, i ti ljudi zapravo smatraju da se trebaju družiti samo i povezivati samo sa ljudima svog ili višeg statusa, i na neki način smatraju da je to nešto što im prirodno pripada i prirodno zaslužuju, a da pritom oni određuju pravila, znači ko je viši status, i oni nekako određuju i pravila i kriterije. Tako da u tom smislu su oni tu vrlo nerealni. Četvrto, to su ljudi koji traže pretjerano i prekomjerno divljenje drugih. Znači oni očekuju da ih svi gledaju kao superiorna bića. Peto, oni su bahati, znači crta bahatosti. To je u biti, znači oni očekuju povlašteni tretman i očekuju bespogovorno slaganje sa svim njihovim zahtjevima, sa svim njihovim očekivanjima. Tako da u tom smislu, znači oni smatraju, implicitno smatraju da vrijede više od drugih. Šesto, to su ljudi koji eksploatiraju, znači to su ljudi koji iskorištavaju druge ljude i smatraju da je to zapravo sasvim u redu. Znači oni ne vide ništa sporno u toj sklonosti. Sedmo,
odsustvo empatije, znači empatija kao sposobnost razumijevanja kako se drugi ljudi osjećaju. Znači oni to jednostavno nemaju, oni ne mogu se povezati sa drugim ljudima. To je zapravo odsustvo veze sa drugim ljudima. Osmo je zavist. Znači ovi ljudi zavide drugima i vjeruju da su predmet zavisti drugih. Znači zavist je jedna dosta ovako ružna crta i loša crta i ne nosi ništa dobro sa sobom. I deveto je arogancija u ponašanju, arogancija u stavu. Znači ovi su ljudi nadmeni, arogantni, u pravilu se tako ponašaju i kažem ne vide ništa sporno u ovome. Znači prema DSM-u, DSM nalaže da ako osoba ima, ako se kod osobe nalazi pet ili više ovih osobina, onda mi tu govorimo o narcisoidnom poremećaju ličnosti, odnosno jasnoj indiciji da poremećaj postoji. Zašto ovo zadnje na neki način naglašavam? Zato što ne samo ako govorimo o narcisoidnom poremećaju ličnosti, nego općenito ako govorimo i o drugim poremećajima i općenito ako govorimo o ljudima, mi ne smijemo nikada gubiti iz vida širu sliku i to je zapravo problematika svih standardiziranih testova. Znači, ovako, standardizirani testovi su postoje kako bi pojednostavili određene procedure. Međutim, mi ne smijemo i na određenoj razini oni ispunjavaju, jel, tu svoju svrhu, tu svoju funkciju. Međutim, mi ne smijemo nikada gubiti iz vida. Ljudi kao vrlo kompleksna bića koja imaju i svoj vrlo živi emotivni svijet, koja imaju znači svoj vrlo živi duhovni i savjesni svijet, zapravo nisu bića koja se daju standardizirati i tako lako staviti u okvire. I kada to kažem, želim reći da se svako ponašanje i svaka prosudba uvijek moraju staviti u odgovarajući kontekst. Na što tu mislim? Znači, postoje situacije u kojima će osoba zapravo naoko ispoljavati ove sklonosti i imati ove osobine, a da osoba nema narcisoidni poremećaj ličnosti, nego je ovo posljedica, znači, neke sredine i nekih okolnosti u kojima se našla. Ovo je zapravo primjenjivo na sve standardizirane testove. O čemu govorim kada govorim o kontekstu? Recimo, mi ako smo u stanju neke ugroze ili nekog ekstremnog straha, mi se možemo ponijeti vrlo agresivno i nasilnički. Međutim, to ne znači da mi jesmo nasilni i to ne znači da smo mi zlostavljači, nego je određena situacija probudila neko naše nasilničko ponašanje kao rezultat samoobrane. Šta time hoću reći? Time hoću reći da ako osoba, recimo, očekuje u određenom situaciji očekuje povlašteni tretman, to može biti rezultat toga što osoba u biti zaslužuje taj povlašteni tretman koji je izostao, znači na temelju objektivnih parametara. Razumijete? To ne čini tu osobu narcisoidnom. Upravo stoga, znači, mi ne smijemo gubiti iz vida manjkavosti standardiziranih testova, pod jedan, a pod dva isto tako ne smijemo gubiti iz vida, znači kako velim, kontekst. I kako bismo umanjili, znači, ove greške koje su neminovne, mi trebamo sve staviti u kontekst vremena. Šta znači kontekst vremena? Kontekst vremena znači da sve trebamo podvrgnuti testu vremena. Znači, ako osoba ispoljava pet ili više navedenih osobina, crta ličnosti, i ako ih ispoljava kroz određeni vremenski
period, znači kroz određeno vremensko trajanje, onda mi imamo mnogo pouzdanije pokazatelje. Znači, uvijek valja gledati kakvi su ljudi, znači u određenom vremenskom intervalu. Što duži interval, to bolje. Tako da ne zanemarujte i taj dio. Znači, ovo je video ovako rekapitulacija osobina koje trebamo tražiti, a kako bismo uopće rekli radili se o narcisoidnom poremećaju ličnosti ili ne. I znači, ovo služi više kao neki okvir i neka smjernica. Hvala vam puno. Znači, na vremenu, hvala vam na pozornosti, hvala vam što me pratite. Pretplatite se na kanal, odslušajte reklame. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Ako se želite uključiti u program Život bez narcisa, samo moj, također mi se javite putem maila. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!